jest nieobecna. Zahvaljujem, gospodine predsjedniče. Przepraszam. Here I am. Sorry. Rodna ravnopravnost u europskoj politici je do sada uglavnom počivala na stranačkim kvotama socijaldemokratskih opcija. Želja mi je da kvote prestanu biti tema i da žene zauzmu visoka mjesta na listama jer to zaslužuju i jer su njihove zasluge prepoznate. U Hrvatskoj je u tijeku rasprava o izmjenama izbornog zakonodavstva koje bi uvele 40% rodne kvote na stranačke liste. Stranke koje ne budu poštivale kvote će biti diskvalificirane iz izbornog natjecanja. Pokazalo se da su zemlje u kojima žene ravnopravno sudjeluju u svim sferama društva naprednije i uspješnije. Kvota je samo prvi korak koji će dovesti do pozitivnih promjena, no zalažem se i za dodatne mehanizme koje će osigurati ravnomjernu raspodjelu žena na listi. Moramo se prestati pretvarati da žene ne žele ili da nisu sposobne utjecati na procese donošenja odluka i osvijestiti činjenicu da se moraju uspostaviti brzi i efikasni mehanizmi kojima će ih se ravnopravno uključiti u društvo. Hvala. Hvala. Bardzo dziękuję, pani poseł. A teraz pan poseł Sean Kelly. Bardzo proszę. I rise to condemn the outgoing commission for raiding the emergency fund for agriculture to create a crisis reserve and thus